Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal Veliki dioničar. Danas nastavljam sa serijalom analiziranja svjetskih i poznatih brokera, te na red došao i Trading 212. Provjerite koje su njegove prednosti, koji su nedostaci, kakve su naknade za trgovanje, te kako se mogu kupiti i prodati dionice putem njihove web platforme. Prije nego što počnemo, pretplatite se na moj YouTube kanal te mi tako dajte podršku za daljnjim snimanje videa. Te ukoliko želite provjerite moj Patreon account gdje možete provjeriti detaljnije moje kupovine, prodaje, moj portfolio, određene pojedinačne analize dionica, prilike na tržištu i općenito dosta zanimljivih tema o ekonomiji i investiranju. Link ću vam ostaviti u opisu ovoga videa. Trading 212 je međunarodni broker koji je poznat prije svega po tome što nudi trgovanje dionicama i ETF-ovima bez dodatnih naknada. Korporacija Trading 212 je osnovana 2004. godine te im se trenutno sjedište nalazi u Londonu. Ovdje možemo vidjeti na njihovim službenim stranicama da nude trgovanje bez dodatnih provizija, pristup različitim instrumentima te preko više od 10.000 dionica. Možemo vidjeti kako izgleda ta poznata aplikacija za mobilne uređaje. Prilikom registriranja i otvaranja njihove platforme nude vam dvije mogućnosti trgovanja, odnosno dvije opcije, Trading 212 Invest i Trading 212 CFD. Glavna razlika između ove dvije opcije je ta što kod Tradinga 212 Invest služite se njihovom običnom aplikacijom te ulažete novac koji posjedujete, dok kod CFD-a imate pravo na pologu, odnosno možete ajmo reći posuđivati novac. Često oni sami spominju da uglavnom ko se koristi polugom da u 76% ljudi izgubi novac u konačnici. Trading 212 je reguliran od strane britanskih i bugarskih financijskih institucija. Često međunarodni brokeri koji imaju sjedište na Cipru kao eToro i recimo Trading 212 u Bugarskoj, odnosno koji su regulirani od strane njihovih institucija, ne kotiraju najbolje. Vjerovatno je prisutan taj određeni strah prema nepoznatome i prema stranim državama, ali vjerujem da ukoliko su stvarno osigurani, a jesu, nema potrebe za strahom. Iako uvijek postoji neka pažnja, te nije možda preporučljivo ulagati velike količine novca. Na par stranih platforma sam pročitao da Bugari imaju lošu reputaciju, odnosno da ih se često i smatralo kao prevarantima, ali mislim da je to ipak neopravdani strah, jer Trading 212 je pokriven, odnosno osiguran do 85.000 funti, što je dosta velika količina novca. Ukoliko se stvarno odlučite ulagati tako velik novac, mislim da bi trebali potražiti nekoga ozbiljnijega i profesionalnijeg brokera. Ovdje na njihovoj stranici možemo pronaći i provjeriti da su regulirani od par stranih financijskih institucija, da su vaši novci i vaše informacije zaštićeni, te samim time i vjerujem da doista je i da nema potrebe za panikom i toliko lošim glasom o Tradingu 212. Prije nego što počne detaljnije pričati o njihovim cijenama, odnosno naknadama, treba obratiti pažnju da ipak Trading 212 nije toliko besplatan kao što se i priča i piše. Jer imate dosta veliki spread, što znači da skoro 0,2% odlazi njima. Iako to možda nije strašno, ali ipak na kraju nije konačno da je bez naknada. Ovdje možemo vidjeti te često spominjane informacije. Znači Trading 212 vam ne naplaćuje ništa za otvaranje računa, isto tako ništa ne plaćate za neaktivnost, možete otvoriti račun bez da položite $1, te također vam ništa ne naplaćuje prilikom podizanja novca. Za razliku na primjer od eTora koji je tu često ispominjan kao njegov glavni konkurent. Što se tiče državljana Republike Hrvatske, mogu slobodno otvoriti i koristiti račun kod Tradinga 212. Što se tiče polaganja novaca na Trading 212, osim računa preko banke, odnosno transfera preko bankovnog računa, možete koristiti naravno i kreditne i debitne kartice, ali isto tako nude mogućnost uplaćivanja novca putem Google Paya, PayPala, Skrilla, Apple Paya, GiroPaya i dodatnih drugih zanimljivih financijskih instrumenata, što je možda jedna od prednosti za razliku od dosta drugih brokera koji imaju ograničeni način uplaćivanja novca. Od platformi koje nude za trgovanje spomenimo i web platformu koju ću vam pokazati detaljnije te ćete vidjeti da je dosta jednostavna i simpatična za korištenje te prije svega je popularna njihova mobilna aplikacija. Aplikacija je stvarno jednostavna, pristupačna te je pogotovo prilagodljiva, odnosno vrlo lagana za korištenje za početnike. Ovdje možemo vidjeti da ja otvaram svoju platformu za trgovanje, odnosno za demo isprobavanje. Nude vam kao što sam već spomenuo Trading CFD i Trading Invest. Ja ću odabrati u ovom slučaju Trading 212 Invest.
Sada možemo vidjeti kako čekamo, odnosno kako izgleda to sučelje za prijavu na njihovu web platformu. I u ovom trenutku smo se uspjeli prijaviti. Za početak nam odmah nude i dionicu Tesle. Desno imate gore mogućnost opcija, raznih mogućnosti za odabiranje jezika, kao što ovdje možemo vidjeti. Nažalost, naš jezik nije dostupan, vremenska zona i također račun. Ovdje sam za isprobavanje odabrao prvo američke dolare, tako da bude iznos jednostavniji za trgovanje. Na ovaj način poništavate, odnosno resetirate račun tako da ponovo odabirete iz početka valutu kao američki dolar. Za isprobavanje smo dobili 50.000 američkih dolara. Sada je potrebno neko vrijeme da se to i primjeni. Evo ga, možemo vidjeti da je uspjelo. Možemo vidjeti da smo odabrali Trading 212 Invest. Sada na ovoj strani imamo razne opcije i mogućnosti. Možemo vidjeti koje su dionice trenutno popularne za trgovanje, kako trenutno kotiraju na burzama, koliko su u plusu, u minusu, njihovo i kratko kretanje na grafikonu, dosta zanimljivih dionica i dosta zanimljiva, prije svega rekao bih, web platforma koja je jako jednostavna i simpatična za korištenje. Možemo vidjeti podjelu na američke dionice, na britanske dionice, možemo i vidjeti koje nove dionice su stavili u svoju ponudu. Naravno ima zanimljivih dionica. Svakako su napisali da planiraju se i dalje širiti, uvrštavati nove dionice, što je i zanimljivo. Možemo vidjeti upcoming earnings, odnosno prema kalendaru financijska izvješća koje su pojedine korporacije dužne objaviti. Vidimo ETF-e koje nude. Naravno orijentirali su prema Europskoj uniji, pa možete u njih ulagati sa obzirom na britanske funte. Ovdje možemo napraviti vašu, odnosno moju watch listu. Napišete kako želite i možete dodati razne instrumente. Otvara nam se sljedeći prozor. Nude nam se dionice i ETF-ovi. Možemo dodati dionice koje želimo. Evo, za primjer, Amazon ćemo dodati. Možemo vidjeti kolika je njihova cijena. Evo, možemo za primjer i Facebook dodati u moje dionice. Tako da jednostavnije pratimo kako se kreću. Evo, uzet ćemo za primjer NIO. Njega isto možemo dodati u moje dionice. Ovdje gore se vraćate natrag. Možete provjeriti watch listu. Evo, ovdje na vrhu piše moja watch lista. Tu ispadaju moje dionice. Evo. Kliknete na njih i otvara vam se moje dionice. Možete napraviti još razne popise gdje možete dodavati dionice koje vas zanimaju, više grupa dionica. Gore na vrhu je tražilica. Kliknete vašim mišem prvo i nudi vam naravno mogućnosti. Dionice, najpopularnije dividende, odnosno dionice koje su jake sa dividendom, rastuće dionice, visoko volatilne dionice, nisko volatilne dionice, špekulacije i tako dalje. Čak i nudi mogućnost pretraživanja svih dionica. Ovdje možemo vidjeti i razne države kao što su Njemačka, Amerika, Francuska, Španjolska. Sada prelazimo na ETF-ove. Što se tiče ETF-ova, isto tako možete ih dodavati na watch listu, možete njima trgovati. Naravno, riječ je o ETF-ovima koji su prilagođeni našem tržištu. Evo, sad sam upravo i dodao jedan ETF u moje dionice da ih mogu detaljnije pratiti. Što se tiče kupovine dionica, kliknete. Evo, za primjer ćemo uzeti Teslu. Možete provjeriti detaljnije informacije, kretanja dionice, dnevno, tjedno, grafikoni nude razne mogućnosti prilagođavanja i najvažnije, dosta jednostavno za korištenje. Nude razne oblike grafova, tako da možete i prilagoditi s obzirom kako i vama paše i kako vam jednostavnije pratiti kretanje cijene dionice naravno. Trenutna cijena dionice Tesla je $847. Kliknete kupiti i nude vam naravno broj dionica koje želite kupiti. Unesete broj dionica koje želite kupiti. Evo na primjer 1, 2, uzet ćemo za primjer 2 dionice. Isto tako je nude mogućnost kupovanja dionica s obzirom na količinu uloženog novca. Evo na primjer 200 američkih dolara možete povećati, smanjivati i na taj način ulažete vaš novac u, na primjer, dionicu Tesle. Nude i druge razne mogućnosti,
kao što su limit order, stop limit. Dole vam piše detaljnije objašnjenje što je što i kada se koristi ukoliko ste početnik kod trgovanja putem stranih brokera. Za primjer ćemo uzeti kod Tesla da želim kupiti 2 dionice, piše vam koliko vas to košta i možete napraviti review order. To vam piše da kupujete 2 dionice Tesla po cijeni od 1694 američka dolara bez naknada. I evo možemo vidjeti da smo uspjeli kupiti dionicu Tesla. Nakon što smo kupili dionicu Tesla, krenut ćemo sa kupovinom pojedinog ETF-a. Odabrat ćemo možda je najpoznatiji Vanguardov ETF. Naravno možete prilagođavati grafove kako želite, malo se s tim igrati i zatim kliknete na kupi. Možete odabrati tako da kupite s obzirom na količinu novca koju želite uložiti, kao što sam i spomenuo, ili s obzirom na broj dionica. U ovome slučaju ću vam prikazati kako se kupuje s obzirom na količinu novca. Za primjer ćemo staviti 500 američkih dolara, točno vam piše koliko dobijete po prilici, odnosno približno broj dionica, gore vam piše cijena, u ovom slučaju je u britanskim funtama, i nakon što provjerite da li je sve u redu, review order, piše koliko vas to izlazi, koja je dionica, bez naknada da kupujete. Nakon što ste provjerili i to, naravno možete to prihvatiti, izdati nalog i kupiti ovu dionicu, odnosno količinu novca uložiti u ovaj ETF. Dalje što se tiče ove aplikacije, odnosno web platforme, možete vidjeti da ovi moji nalozi su ovdje na čekanju jer sam snimao ovaj video kada američko tržište i britansko nije radilo pa se nalog nije mogao izvršiti. Ovdje možete sa strane vidjeti detaljnije informacije i moguće opcije, možete vidjeti obavijesti, kalendare, događaje, možete vidjeti novosti, naravno, analiza pojedinačnih dionica, možete pristupiti i video savjetima koje nudi Trading 212 da bi vam olakšao trgovanje, te da bi bili što više sigurniji u svoje ulaganje. Možete prilagođavati grafove kao što sam već spomenuo. Isto tako i mobilna aplikacija nudi da sami možete stvoriti svoj vlastiti portfelj, odnosno možete napraviti, na primjer, uložiti u 5 različitih dionica novac, tako da sami napravite svoj paj, odnosno postotak dionica koji želite ulagati. Toliko u ovom kratkom videu i prikazao sam vam Trading 212 kao vrlo jednostavnu aplikaciju koja je dosta često korištena, pogotovo u mlađih ljudi. Napišite mi u komentaru da li vi koristite Trading 212, kako ste zadovoljni s njime, koje su nedostaci i koji bi bili prednosti. Čuo sam par korisnika da su nezadovoljni prije svega što nemaju dosta zanimljivih penny stock dionica u ponudi, te vjerujem da će možda po tome poraditi, da će biti i mnogi korisnici zadovoljni kada uvedu i nove dionice, te pogotovo ove male kojima se dosta često trguje te špekulira. Ukoliko niste upoznati sa novostima na mom Patreon računu, želio bih spomenuti da od ove godine, odnosno 2021. svaki mjesec obavljam par zanimljivih kupovina penny stock dionica, pa ukoliko vas i to zanima može biti još jedan od razloga da posjetite moj Patreon account. Do sljedećega slušanja i gledanja, lijep pozdrav i sretna ulaganja!